Pozdrav ljudi i dobrodošli u novi tutorial u DaVinci Resolve. Hvala najprije svima na dobrim savjetima i riječima podrške. Evo ja se nadam da ću s vremenom ispuniti sva očekivanja. Evo opet gledamo jedan kadar iz filma 3, koji je za razliku od prethodnog, to jest kadra u prethodnom tutorialu, sniman u color profilu HLG, koji je puno pogodniji za daljnju obradu slike. Tako ovdje sliku ne moram puno ispravljati, dakle tamo smo govorili o nekom lošem kadru gdje treba ispraviti mnogo stvari. Ovdje to nije slučaj, ovdje treba samo sve lijepo obraditi i dobiti ono što želimo, dakle dobiti izgled filma prema našoj želji. GH5 nema dobar dinamički raspon, što se i ovdje može vidjeti, međutim to ovdje nije ni bitno, jer smo mi htjeli na kraju krajeva da slika bude jako dinamički razvijena, dakle da bude jako kontrastna, da odnos svjetla i tame bude jako izražen. Jer se radi o misteriji, thrilleru, tako da imamo neki veliki dinamički raspon, svejedno bismo ga na neki način ubili kako bismo dobili jako dinamički razvijenu sliku. Pa evo, idemo se baciti na posao da vidimo što sam ja ovdje točno napravio. Dakle, kao i uvijek prvo odaberem, ajmo reći, neku sliku iz cijelog kadra koja mi je reprezentativna za cijeli kadar, koja mi se čini najljepša i gdje mogu raditi. Nikad ne idem pretjerano u krupni plan, zato jer tada ponekad cijela korekcija igra ulogu samo u tom krupnom planu. Dakle, previše se usredotočimo možda na kožu, na njegovo lice. I onda kada pogledamo sav ostatak kadra, a ovaj kadar traje prilično dugo, onda sve ostalo nema toliko smisla, dakle nije dobro. Tako da ću ja uzeti ovaj malo širi kadar, evo, ovdje je oštro, dosta kadra je mutno. Ovdje sve dovoljno široko, dovoljno je oštro, dakle sve lijepo vidimo. Pa ovdje možemo krenuti. HLG kod GH5 i kod GH6 je prilično zelenkast žut. Ovdje ona djeluje tako, zbog svjetla, dakle ovdje je bilo već na večer, ne znam, negdje oko zalaska, pa je sve prilično žuče, no, to jest crvenije. Međutim, ovdje dalje je nekako zelenkasto, pa ja prvo što sam uvijek radio sa svim kadrovima, prvo sam promijenio hue iz 50 u 52. Sad na licu ne vidimo neku znatnu razliku. Možda malo, možda postala mrvica crvenkastija. Međutim, vidimo veću razliku na majici koja je prešla iz nekog više plavo ljubičastog u plavo žučkastog, što mi se više sviđa. Sad to ne pravi toliko razliku, međutim može kasnije praviti razliku kad radimo neke, ajmo reći, ekstremnije korekcije. Zatim, premda slika je kontrastna, ja sam dodao još malo kontrasta, čisto da je još više razvijen. Dakle, sad ovi tamni tonovi su nekako tamni samo za sebe. Dakle, ovdje već imamo nekakav ružni prelaz, dok kod svjetlih tonova, svjetli tonovi nisu dovoljno razvijeni, dakle, svi su nekako sivoj. Pa sam ja onda lagano spustio sjene, dakle, da ovaj tu prelaz bude ljepši. A malo, tek malo dignuo ove svjetle tonove da počnu blještati, dakle. Evo, dakle, treba znati svemu razliku. Sad ovdje vidimo sivo sve nekako smežurano i izgleda ružno. Ako idemo pretjerano, onda se počne paliti, ali dakle, ja mislim da je uvijek najbolje ići do te granice gdje oni počnu lagano svjetlucati. Dakle, da imamo ne samo, da nije samo stvar boje, već i svjetline. Dakle, koža daje refleksiju, pa zašto to ne iskoristiti? Tek lagano. Kažem opet, GH5 nema neku dinamiku, tako da nije to neka, ne znam, Alexa, Redica ili bilo što takvo da se možemo igrati baš do mile volje. Ovdje moramo ipak paziti. Međutim, možemo se dati oduška o nekim takvim stvarima, jer i dalje, to je film. I niko nam neće zamjeriti ako neke stvari jesu preekstremne. Zatim što sam napravio novi not i otišao ovdje na lock. I zatim sve sjene, to jest prvo na offset, sve sam ovo dobro zažutio. I sada vidimo da problem nije toliko tu na njemu, već problem je na svemu ostalom. Dakle, u sjenama, sjene djeluju nekako presmeđe, što nije lijepo, zato sam na sjenama sve to odveo u plavo. I sada sam dobio sličan kontrast crvene žute i plavo zelene,
Kao i na onom prošlom kadru kad sam radio s onom funkcijom da sam sve razdvojio na slojeve crveno, plavo i zeleno. Možda to ta mjera, dakle treba se s tim igrati, treba tražiti po cijelom krugu gdje je najviše igra za nas. Ne moramo nužno uzeti ovaj tu kružić i s tim baratati, možemo tu lagano spuštati, dizati, znači možda manje plavo. I zatim i prezeleno. Možda manje zeleno. Malo više plavo. I to bi bilo u redu, međutim sve je malo preekstremno, dakle ja ću to sve malo dignuti. Vidimo da sad otprilike ovako ovdje kod offseta i kod shadows kružići su zapravo na suprotnim stranama otprilike na jednakom mjestu, dakle ovdje ću staviti više crveno jer mi to više odgovara i dakle vidimo sada da su oni lijepo na suprotnim stranama i to sad nekako funkcionira. Napravit ću jedan paralelni not i otići ću ovdje na graf gdje imam odnos svjetla i saturacije i sada ću ovdje vidimo gdje mi se nalaze svi tonovi, dakle imam malo toga u svjetlom dijelu, to je vjerojatno ovaj tu dio lica, i veći dio toga imam u sjenama. I sada ću ja negdje ovdje označiti, dakle neću cijelu sliku odvesti u sivo, već ću, ajmo reći, ovaj dobar dio, tamnog, spustiti što se tiče boje, dakle desaturirati. I ovom funkcijom dobijamo, dakle, da ovdje su nam svjetli tonovi, ovo su nam tamni tonovi, ovo je saturacija negdje na 50, gore 100, dolje 0. I sada sam odredio da sve tamnije tonove, da im se spusti saturacija. Dakle, nikad ne idem do kraja, zato jer, što mislim, može biti pretjerano, ovdje čak to nije problem. Međutim, sviđa mi se kad ima više boje. I još ću malo spustiti ovdje ovako. Sada krivulja je nepravilna, ali ovdje to funkcionira. Razlika nije prevelika, no možemo je tek lagano zamijetiti, vidite ovdje u sjenama. Vidimo taj prijelaz tu plavog, on postaje lagano desaturiran. Ako označimo ova dva noda, vidimo odmah razliku, koja je ogromna. Zatim sam napravio opet novi nod i malo se poigrao, napravio sam odmah dva. I malo se poigrao samim bojama, dakle, otišao ovdje gdje imamo hue vs. hue. Zatim označio majicu, sve to proširio na ovo cijelo plavo. Mislim, možete vi ovdje označiti, jer to je jako jasno da nema druge plave osim ove majice, pa evo možemo ovdje označiti, čak bez ove. Tu je plava. I sad odluč više u sijan. Dakle, više mi se sviđa, više u kontrastu s ovom crvenom što se tiče boje kože. Ne prezazeleniti, jer onda to nema, ne izgleda lijepo, međutim, tek malo dodati. Vidimo razliku. Naravno, ako se vama više sviđa ova plava, to je u redu, nije nikakav problem. Međutim, ja sam htio da u cijelom filmu imam taj lijep kontrast tog crvenog i te plave, koje je u boljem kontrastu nego ova plava. Malo sam možda pretjerao. To, da. Pa sam onda sve tako složio. I ovdje sam se poigrao samo sa kožom lagano. I tek toliko je zažutio da mi ne bude precrveno. Mislim da sam napravio još jedan not. Međutim, otišao ovdje na hue vs. saturation. Zatim opet označio majicu. Malo proširio taj raspon i zatim lagano spustio, jer mi je ona presaturirana.
I sad, ono što sam rekao, da, slika je lijepo dinamički razvijena, no možda je previše, zatim sam highlighte tek malo spustio. Za nekih 10. Vidimo razliku. Dakle, ono i dalje blješte, međutim ne toliko. I možemo lagano dignuti sjene za isto toliko, međutim nije nužno. Dakle, 0. 10. Iskreno meni se više sviđa kad su sjene dolje, tako da ću tako i ostaviti. I evo, sada kadar je možda malo prenabrijan, međutim, kao što sam na početku rekao, radi se o misteriji, trileru, pa mislim da je ovo jako, to jest jako igra za film. I dodao sam kao i uvijek malo glova, evo, već mi je otvoren tu. Tek malo na lice. Opa. Razlika je možda jedva primjetna, ali je. Dakle, sada ove highlighte što smo ispustili, opet smo dobili. Međutim, sada ono sjaje na ljepši način, dakle, sa cijelim licem, ne samo tih par piksela na čelu i na obrazu. Evo, sada kada sve to maknem, slika je u početku izgledala ovako. I da još jednom prođem kroz sve, dakle, najprije sam ispravio hue, evo neki ispravak smo ipak trebali napraviti, dodao kontrasta. Zatim, shadow se u plavo, offset u narančasto, da bi dobio ovaj lijep kontrast, dakle, malo zažutio sliku jer mi to odgovara. Zatim sam sjene odvukao, to jest desaturirao. Nakon toga sam se poigrao specifičnim, konkretnim bojama, dakle, majicu odvukao lagano u zelenkasto, kožu lagano zažutio, zatim majicu lagano desaturirao, potom digao, to jest spustio lagano svjetle tonove i zatim dodao glow. Kada sve pogledamo prije, poslije, prije, poslije. Kod korekcije boja jest problem što uvijek ima bezbroj načina da se nešto napravi i možemo se igrati do vijeka, dakle možemo po nekom kadru prečkati do najsitnijih detalja. Međutim, treba naći granicu kad znati stati i reći aha, to je to, sad imam kadar. Evo, hvala vam puno što ste pogledali ovaj video, ja bih vas opet molio da se pretplatite, da stisnete da vam se sviđa i tako podržite kanal i vidimo se u sljedećem videu. Hvala, pozdrav!